Draga braćo i sestre, evo slušali smo ovaj evanđelski odlomak o ovom uzetom čovjeku koji je ležao 38 godina i čekao ko će ga unijeti u kupalište da bi ozdravio. 38 godina ljudi su pokraj njega prolazili, njega gledali ga gdje leži na svojoj postelji, međutim, niko nije imao osjećaja, sluha da bi ovog čovjeka unio u kupalište. Dolazi Isus, toliko mnoštvo bolesnih, a on prilazi samo ovom čovjeku i pita ga želi li ozdraviti. Dakle, ovaj čovjek od njega ne traži nikakvu pomoć. Ovaj čovjek mu se uopće ne obraća. Ovaj čovjek ga ne moli. Isus sam prilazi njemu i pita ga želi li ozdraviti. A što ovaj čovjek govori? Pa nema nikoga da mi kada se voda uzbiba, da me odnese u kupalište pa da ozdravim. A zašto nema nikoga, a toliko mnoštvo ljudi? Zato što su svi ljudi opterećeni sa sobom, svojim problemima, svojim bolestima, svojim milim i dragim, i oni gledaju kako će oni sami ozdraviti. Međutim, Isus dolazi njemu koji nema nikoga, i kaže mu uzmi svoju postelju i hodi. I čovjek bi zdrav. Draga braćo i sestre, pa zašto Isus nije ozdravio i tolike druge bolesne? Zašto je ozdravio samo ovoga? Zašto je ovaj čovjek 38 godina ležao i čekao na ozdravljenje? Zašto to i prije mu se nije dogodilo? Zašto uopće čovjek treba i mora biti bolestan? Možemo o tomu raspravljati do sudnjeg dana. Ali ništa na tom polju nećemo promijeniti. Ali ono što čovjek može mijenjati, to on ne želi mijenjati. Ono što je kadar i sposoban promijeniti, to mu i ne pada na pamet promijeniti. Čovjek će uvijek raditi ono što ne treba raditi, što mu nije prijeko potrebno raditi, ali ono što mu je potrebno raditi, ono što mu je korisno raditi, čovjek to neće raditi. To tek radi kad ga život prisili. Evo i mi, koronavirus. Utjerala nas je u kuće. A koliko smo sami sebe, kada smo imali slobodu, kada nije bilo koronavirusa, znali utjerati da budemo skupa sa svojom obitelji. Odgovorimo na to pitanje sebi. Današnje evanđelje nam pokazuje koliko je čovjek sebičan. Premda se svi mi nalazimo u istoj situaciji. Evo, ovi svi bolesnici su bili u istoj situaciji. Ali nikomu nije palo na pamet idem pomoći nekom drugom da ozdravi. Nego razmišlja kako će samo on ozdraviti. A za to se ne pokazuje svakodnevno dok ne čekamo ispred trgovina, dok ne čekamo ispred pekara, dok ne čekamo ispred ljekarni. Uvijek smo htjeli prvi i mi jedino mislimo u tim trenucima samo na sebi. Jer mi mislimo da će nas koronavirus promijeniti. Ma možemo ozdraviti ne znam koliko, ali ovdje mi ozdraviti nećemo,
Jer to stoji u našim glavama duboko zakopano. Umrit ćemo, a to će još u nama živjeti. To daj meni. I da mislim samo na sebe. Sebičnost će biti i posljednja ona koja će umriti u našem životu. A Krist je upravo došao pobijediti tu bolest, jer je ta bolest najopasnija u našem životu. Ta je bolest izvor svih drugih bolesti. Opasnija milijardu puta od koronavirusa. Opasnija milijardu puta po čovjeka od ne znam kojeg potresa. Ali mi smo se uplašili koronavirusa. Mi smo se uplašili potresa. Još da nas zahvati kakva poplava ili požar, još bi se više uplašili, još bi više pitali, a šta se to Bože s nama događa? A ne pitamo se. Ne pitamo se. A na to bismo pitanje mogli dati lako odgovor. A zašto sam sebičan? A zašto sam sebičan? Zašto moram biti toliko gramzljiv, toliko pohlepan, toliko besjećan? Zašto? Ali to nije toliko za nas bitno pitanje. A o tom pitanju ovisi moje i tvoje spasenje, dragi brate i draga sestra. O tom pitanju, odgovoru na to pitanje. Isus Krist je upravo došao pokazati čovjeku koliko je čovjek sebičan. I zato nitko ne može nadmašiti Krista. Apsolutno nitko. Što je Kristo dobio za ovo što je učinio ovom bolesniku? Koliko je naplatio to? Zamislite sada da netko otkrije antibiotik i da pobjedimo s tim antibiotikom koronavirus. Koja bi to zarada bila? Koji bi to bi milijarde, to bi raspravljalo se samo o tome koliko je se zaradilo. Pa jer mi zaslužujemo zdravlje. Kada sve što go smo stekli, napravili, što go nam je, s čim nas je god Bog obdario, mi to želimo pošto poto unovčiti. I ne gledamo. Ne gledamo je li spri sebe imamo čovjeka koji to ne može platiti. To nas uopće ne zanima. Nego plati ili nema lijeka za te. A očekujemo od Boga besplatne lijekove. Besplatno da budemo izliječeni. Nismo kadri ni jedan očenaš izvoliti za zdravlje drugoga. Za blagoslov drugoga. Ali smo zato satima kadri moliti kada je vlastito naše zdravlje ugroženo. Kadri smo hodočastiti 100.000 kilometara ako treba za vlastito zdravlje. Odati od jednoga đavla do drugoga da bismo našli zdravlje. Nećemo ga naći. Možemo naći tjelesno zdravlje, ali ono zdravlje koje nam je potrebno da bismo bili ljudi, to zdravlje bez Isusa Krista nećemo naći. Što je ovaj čovjek našao? Našao je tjelesno zdravlje. Ali izgubio za trenutka Isusa iz vida. Nije znao koga je ozdravio. Nije ni pitao koga je ozdravio. Nije ni krenio, nije se dao ni odlipiti od toga Krista, nego čim je ozdravio, išao je svojim putem. I mi ćemo, draga braćo i sestre, čim prođe koronavirus, opet svojim putem. I čekat će nas drugi virus. Čekat će nas neki treći virus. Čekat će nas neki novi potres. Ali hoće li to i koliko će to djelovati na nas? To je pitanje. Na to pitanje odgovorimo. I kad na to pitanje odgovorimo, hoćemo li zbog toga biti bolji ljudi, onda ćemo uistinu naći zdravlje za svoje tijelo, jer ćemo mirnije spavati. I naćemo zdravlje za svoju dušu, jer ćemo u miru Božjem i usniti. Amen.